dragi gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u emisiju Izlet Ekspres, emisiju koju vas svaki tjedan vodimo na niz gastronomskih, kulturnih, ali i turističkih manifestacija. I ovog puta pripremili smo vam mnoštvo zanimljivih događaja. Stoga ostanite s nama u sljedećim minutama i pogledajte što smo vam sve pripremili. U ovotjednom Izlet Ekspresu donosimo svijetle pruge, utrka dobrih želja po treći put u križu, popularna zagrebačka biciklijada. Od posljednjeg izdanja Izlet Ekspresa održane su brojne manifestacije. Možda ste neke događaje posjetili, ali ako niste, razloga za brigom nema, jer kratki pregled pogledajte u našoj rubrici Dogodilo se. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3. Tako je u križu i ove godine puštanjem balona u zrak s ispisanim dobrim željama natjecatelja započela treća po redu Kriška Cross Hill Run utrka. Njeni organizatori, općina Križ i Run Croatia, i ove su godine zadovoljni samom utrkom, ali i brojem sudionika. Ovo je treća godina da radimo u križu. Jako se ugodno i ovdje fenomenalno osjećamo. I ono što je novina u odnosu na prijašnje dvije godine, da imamo čak 7 nacionalnosti ovdje. Imamo, znači, upravo na tome smo radili da utrke u Hrvatskoj i u malim mjestima postanu međunarodne utrke. Imamo ljude, imamo trkače iz Amerike, Australije, Poljske, Austrije, Srbije, Mađarske. A ja bih rekao da je pravi uspjeh, jer sada se to pretvara u tradiciju. Sama utrka trčala se na 5 i 10 km, a organizirano je bilo i natjecanje za djecu, Kids Run. Imamo negdje oko 80 trkača više od prošle godine. Mislim da je ukupno oko 278 trkača. Imamo utrku za djecu na 500 metara i na 1 km, tako da bogati je fond nagrada. Kaže se da ono što je treći put postaje tradicionalno, tako i ova utrka, što me neizmjerno veseli. Jedna velika, reći ću turističko, sportska manifestacija u križu kao svake godine do sada. Ove godine se moramo posebno pohvaliti, a očito da nam se trud isplati u organizaciji. Dakle, po prvi puta možemo Little Cross Hill Run utrku proglasiti međunarodno, s obzirom da imamo nekoliko trkača čak iz daleka Australije, Amerike, Srbije, Poljske, Francuske, što je velika stvar da u jedan općinu kao što je Križ dođu tako trkači. U svakom slučaju, standardna brojka, može čak i nešto više prijavljen u odnosu na prošle godine. U konkurenciji svih utrka očito da smo uspjeli postići izbrandirati Križ i Cross Hill Run. Recimo kako je prvi čovjek Križa, načelnik Marko Magdić, i ove godine aktivno sudjelovao u utrci, otrčavši rutu od 5 km. Prethodne dvije sam trčao na 10, ali s obzirom na moju trenutnu, odnosno aktualnu formu, ipak će to biti nešto skromnije ove godine. Među trkačima u Križu ove se godine našao i Branko iz Zagreba. Putem firme je bila moguća prijava, pa sam se prijavio da sudjelujem ja. Ko ćete stazu trčati? Od 5 km. Jeste li se upoznali sa stazom? Nisam. A jeste se interesirali kakva je? Pa jesam malo, ali bit će zanimljivo. Jel inače trčite? Pa ne, baš ovo je sada neki počeci. Male pripreme bile, pa ćemo vidjeti. Na utrci u Križu sa svojom ekipom sudjelovala i Tatjana iz Zagreba. Kako ste se našli, dakle, u Križu? Pa to je dobro poznata utrka, mi smo bili prošle godine, bila je super organizacija, poslije je bila fina klopa i onda smo razglasili na Facebooku, rekao ljudi svi u Križ, odmah na utrku, tako da nema problema. Evo vidimo, dobro se zabavljate, koju ćete rutu trčati? 10 km, a to je kao trening za maraton malo pa. Što mislite inače o ovoj stazi? Staza je odlična, dinamična je, malo gore, malo dolje. Ko je dobro utreniran, savladat će brdašca bez problema. Na utrci Cross Hill Run u Križu sudjelovao je i Vlado, također iz Zagreba. Koju stazu ćete ste odabrali? 5 km. Što inače kažete na staze, profil staze ovdje u Križu? Sve je dobro do ovog uspona. Evo onda malo. Zašto sudjelujete na utrkama? Pa izazov nekakav, evo, izazov sam sa sobom da se nekako za neke rezultate i tako. Je li ovo dobra stvar za jednu ovakvu sredinu? Je.
Je, ja mislim da mjesto živne kad dođemo malo, eto. Među trkačima na trećem Cross Hill Runu u Križu ove se godine našla i poslovna žena Laura Bermudez, Amerikanka iz Kalifornije. Moj dobar prijatelj Bero doveo me na ovu trku. Bila sam na službenom putu u Zagrebu i sretna sam što sam se našla u ovakvom prekrasnom gradiću i što ću trčati u trku. Što znate o ruti koju ćete trčati? Ne znam još ništa, no spremna sam naučiti. Svi oni koji su se okupili na ovogodišnjem Cross Hill Runu u Križu podupiru njegovu osnovnu misiju, a to je, uz upućene dobre želje, ispisane na balonima i promicanje trčanja te zdravog načina života. Mi radimo na tome da utrke u maloj destinaciji, da postanu međunarodne utrke, da ljudi putuju van iz Hrvatske i da pričaju o Križu, kako su se ovdje dobro osjećali i da nam druge godine dođe više stranih turista koji vole trčati, koji vole aktivan život i koji imaju zdravu energiju. Utrka dobrih želja Cross Hill Run Križ značajan je i promotor cijelog Kriškog kraja. Svakako da je. Mi prije 3 godine kad smo krenuli ovu priču, to je samo dokaz da moramo osluškivati trendove i ono što je ljudima zanimljivo. Tako se mi pokušavamo ravnati. Evo, s obzirom da je moja malenkost trči, tako da u svakom slučaju je to bio jedan motiv više da jednu ovakvu manifestaciju organiziramo i to ćemo činiti dalje. Cross Hill Run ove godine u sve imao i humanitarni aspekt, istaknuli su organizatori. Imamo Lions Grič ovdje koji prikupljaju sredstva, znači da bi pomogli drugima tako da od utrke dobrih želja smo malo pomaknuli na humanitarnu notu. Recimo kako je početak ovogodišnje utrke u Križu obilježilo suho vrijeme, no dok su trkači bili na stazi, zadesio ih je pljusak. Tako da su svi trkači ovogodišnju utrku završili mokri. Bez obzira na to, utrka Cross Hill Run u Križu i ove se godine pokazala kao dobar događaj koji će, nadaju se organizatori, i sljedeće godine biti upisan u kalendar brojnih trkača iz cijele Hrvatske, ali i izvan njenih granica. Stoga upućujemo pozdrav. Vidimo se i sljedeće godine na Cross Hill Runu u Križu, na radost svih, i trkača i gledatelja. Svježa, mirisna i iako je sunce posljednjih dana bilo škrto, vrlo slatka. Takva je popularna jagodica purgerica. Što se tiče uroda i kvalitete, ja sam zadovoljna, ali nezreliju fali sunce. I zagrebački gradonačelnik rado bira ovu crvenu ljepoticu. Pola kila jagode ima 28 kalorija, najviše C vitamina, najviše kalija. S otprilike tjedan dana zakašnjenja započela je manifestacija Zagrebačke jagode i jagode iz Zagreba i Zagrebačke županije zamirisale su u gradskim ulicama. 1,5 milijuna kila, 1 milijun kila u Zagrebu, 500.000 kila u županiji. Negdje oko 1,250 milijuna ljudi u Zagrebu i županiji, to znači da će u prosjeku svaki Zagrebčanin ili ljudi u županiji uzeti negdje od 1200-1300 grama jagoda i pojesti. Građani će ih moći kupiti sve do sredine lipnja na 32 lokacije u Zagrebu i još 30 u gradovima diljem Zagrebačke županije. Bez posrednika proizvođač nađe sa nama, proizvođač nađe sa kupcem i gdje mi nastojimo dati maksimalnu kvalitetu, što se onda u konačnosti odražava i na sve veću proizvodnju i kroz svoj plasman. Pa ove godine, evo, moje domaćinstvo se bavi evo tih 20 godina, nikad nije bilo tako nepovoljna situacija, što ne znači da će u konačnosti tako i završiti. Mi smo vječiti optimisti i vjerujemo da još nije sve propalo. Poruka je jasna, ovdje su jagode koje su ubrane jutros, koje su vremenski i najkraće vrijeme im je potrebno od polja do vašeg stola, da kažemo. A kvalitetom su posljedice i najbolje, sigurno. Ovo je već 20. put da se jagode organizirano prodaju po zagrebačkim ulicama, a kroz nekoliko dana bit će proglašena i najbolja sorta za ovu godinu. Osim po prirodnim bogatstvima, općina Veliko Trojstvo poznata je po jedinstvenoj kiparskoj radionici Svijetle pruge, koja se ove godine održava po 18. puta. Riječ je o terenskoj nastavi studenata kiparskog osjeka Zagrebačke akademije likovnih umjetnosti, tijekom koje izrađuju skulpture u drvu prema zadanoj temi. Konstrukcija, dekonstrukcija, tema je ovogodišnje kiparske radionice Svijetle pruge,
koja se po 18. puta održava na području općine Veliko Trojstvo. Radionica je to u kojoj sudjeluju studenti Kiparskog odjela Zagrebačke akademije likovnih umjetnosti, a sva umjetnička djela nastala tijekom desetak dana terenske nastave postaju simboli šuma i krajolika jedinstvenog bilogorskog kraja. Ovdje se radi o radionici, dakle studentskoj terenskoj nastavi koja se zove Svjetle pruge. Radionica je osnovana prije 18 godina, odnosno ovaj 18. saziv. Unutar radionice pod vodstvom mentora i profesora studenti izvode svoje zamisli, svoje radove i oni su u tom trenutku prvi put mogućnosti napraviti rad većih dimenzija, okušati se u kvalitetnom materijalu i dobiti na koncu jedno svoje ostvarenje na otvorenom prostoru. Koliko je studenta ovdje, koja je to recimo godina? Pa obično mi vodimo studente treće i četvrte godine preddiplomskog studija i prve godine diplomskog. Uglavnom u zadnjih godina radimo tako da stariji studenti prema svojoj zamisli izvode radove, a mlađi, dakle koji će tek doći do tog stadija, su im jedna vrsta pomoći i sudjelovanja u izvođenju njihovih radova. Može li im ovo, sad moram pitati iz svog iskustva, može li im ovo kako utjecati recimo na neku ocjenu, mogu li išta sa tim što su napravili recimo nešto dalje? Pa mislim, gledajte, terenska nastava je zapravo dio obavezne nastave koja se izvodi na akademiji. Nju izvode neki odsjeci u manjem ili većem obimu. Mi imamo to redovito, dakle u klasi, nekad je to bila klasa profesora Drinkovića, sada pokojnoga, preuzeo je profesor Barišić i ja kao njegov suvoditelj radionice. Dakle, ovo je jedno iskustvo koje nije samo dobro za studente u njihovom nekakvom umjetničkom realizaciji njihovog umjetničkog života, nego i kao ocjena u nastavi, dakle kao jedno iskustvo koje se projicira kroz njihov nastavni program. I možda za kraj samo koliko dugo ostajete ovdje, koliko će djela nastati? Ove godine će nastati 3 djela, od kojih je jedan diplomski rad koji će biti prezentiran u 9. mjesecu u diplomskom roku. Ostajemo ove godine 10 dana. Treba reći kako će, osim na obroncima Bilogore, umjetnička djela nastala na radionici Svjetle pruge postati i dio bjelovarske svakodnevice. Naime, dio tih djela svoje će mjesto naći na Bjelovarskom trgu Stjepana Radića. Kut Prepuštovec uz pokroviteljstvo grada Zagreba organizira svake godine gradsku manifestaciju, popularnu zagrebačku biciklijadu. Start utrke je u subotu s Trga bana Josipa Jelačića u 11 sati, a cilj je u Prepuštovcu. Kut Prepuštovec uz pokroviteljstvo grada Zagreba organizira svake godine gradsku manifestaciju, popularnu zagrebačku biciklijadu. Početak utrke je s Trga bana Josipa Jelačića do Prepuštovca. Utrka će se održati 25. svibnja. Svi koji su zainteresirani mogu sudjelovati u ovoj već tradicionalnoj biciklijadi. Okupljenje biciklista je na Trgu bana Josipa Jelačića na istočnoj strani trga, odakle će startati u 11 sati i vozi se skroz do Prepuštovca po asfaltiranoj podlozi. Dakle, po asfaltu nema nigdje neasfaltiranoga. I biciklijada nije zamišljena i nema takmičarski karakter, nego je relaksirajuća, rekreacijska i prilagođena je svim uzrastima, tako da očekujemo tu vožnju od 20 km u sat i 10 minuta da dođemo u Prepuštovcu. Na cilju je pripremljen natjecateljsko-zabavni program s vrijednim i zanimljivim nagradama. Sve bicikliste i sve zainteresirane očekuju raznovrsne društvene takmičarske igre i zabavne, ali i natjecateljskog karaktera u kojem će moći najuspješniji, najsretniji i najspretniji osvojiti vrijedne nagrade. Zagrebačku biciklijadu podržava i prvi čovjek Zagreba, koji će sam sudjelovati na biciklijadi. Dobro je rekao, 8 puta sam vozio, ne znam gdje sam bio 9. put, a da nisam bio u Zagrebu. Inače bi vozio, vozit ću i ovaj puta. Ima jedna olakotna okolnost, kad ja nisam na listi, pa onda ja mogu se voziti. Ali Čkomiću, od Zagreba do Prepuštovca. Darinka će biti tamo s desne strane meni, Dragec sa lijeve, Milan između nas i bomo se furali do Prepuštovca. Ono što mogu reći samo da pozivam naše sugrađane da nas se priključe i da se odazovu što većem broju. Promičemo ne samo zdrav stil života, nego našu osvješćenost,
koja će za par godina biti na razini Amsterdama ili Kopenhagena, država i gradova, evropskih metropola koje su najosvješćenije kad je korištenje bicikla ili bicikala u opticaju u prometu. Čuvamo ekologiju, promičemo zdrav stil života i družimo se, ono što je rekao Joža. A budući poznajući Jožu, mog Jožu Lipara prijatelja, tako mi ja ga mogu slobodno zvati kao Jo, mene Milan, već se ljudi, bude tamo i Sokića i Pivice, i bit će i ćevapa, i bit će zabave, bit će glazbe, i bit će dobri ljudi. Svakako sudjelujte i zabavite se na popularnoj biciklijadi, jer će najsretniji sudionik osvojiti novi bicikl. U Izlet Ekspresu svakog tjedna najavljujemo manifestacije koje slijede. Stoga u našoj rubrici Idi pa vidi, pogledajte koje zanimljive događaje možete posjetiti. Izvrsnu priliku za stjecanje uvida u sve segmente organizacije filmskog festivala i stanje suvremene hrvatske filmske produkcije svih rodova, kao i za dobru zabavu na veći open air događaj nudi volontiranje na 28. danima hrvatskog filma. Uz filmski program festival donosi izložbe, okrugle stolove, tribine, promocije knjiga te bogati kulturno-zabavni sadržaj. Savjesni dinamični kandidati, stari od 18 godina, skloni filmskoj umjetnosti i uzbudljivoj festivalskoj svakodnevnici, pozivaju se da odvoje malo slobodnog vremena i pridruže se timu. Raspoloživa volonterska mjesta uključuju pomoć u radu u kinodvoranama, na festivalskim blagajnama, u sektorima popratnih događaja, promocije i preslužbe. Festival se održava od petka 14. do utorka 18. lipnja 2019. u Zagrebu. Prilikom prijave potrebno je poslati biografiju i kratko motivacijsko pismo uz dodatne napomene o željenom sektoru i terminima raspoloživosti na e-mail adresu službe za volontere volonteri@danihrvatskogfilma.net. Natječaj je otvoren do 1. lipnja. Za dodatne informacije i pitanja vezano uz prijavu kandidati se mogu obratiti na istu e-mail adresu. Ovogodišnje izdanje Dani satire Fadila Hadžića, koji se od 1. do 18. lipnja održavaju u satiričkom kazalištu Kerempuh, otvara Splitsko-hrvatsko narodno kazalište predstavom u režiji Ivana Plazibata, a slijedi još 12 satiričkih i komediogradskih komada iz regije po izboru selektorice Željke Turčinović. Vidjela sam sve predstave, 41, od toga je izabrala 13 i zaista mislim da će publika uživati u tim predstavama. One su ostale u žanru satire, rekla bih u jednom rasponu od komedije, groteske, burleske, kabareja do političke satire, tako da ima raznovrsnih predstava. U svakom slučaju glavni kriteriji moji su bili visoki standardi predstava, inovativna režija i odlični glumci, s tim da sam poštivala žanr i da sam zapravo pazila da to bude na neki način, što se tiče žanra, kritika društvene stvarnosti, kritika ljudskih poroka. Tu su se sad onda pojavili i komično-satirični komadi koji govore o muško-ženskim odnosima i mislim da su to teme koje zbilja bi mogle biti publici zanimljive. Osim domaćih predstava, sudjelovat će i strane predstave koje će se prikazati hrvatskoj publici. Predstave iz Srbije, dolazi jedna predstava iz Slovenije i dvije iz Bosne i Hercegovine. Mislim da sam sve rekla. Htjela bih reći da što se tiče Srbije, mislim mi znamo da je tamo komedija i satira jako žanr koji se jako njeguje i oni su u tome zaista virtuozi. Dolazi balkanski špijun, dolazi ničiji sin. Kako je poludeo gospodin R, to je opet hrvatskog redatelja Bobe Jelčića. Tako da zapravo evo, imamo dva naša kazalištarca koji su radili u Srbiji. Zatim dolaze iz Bosne i Hercegovine, dolazi predstava Svire polako Sem iz HNK Mostar i dolazi jedan odličan Moulin Munro, to je predstava studenata Akademije scenskih umjetnosti iz Sarajeva. Iz Slovenije dolaze realisti i onda je tu naravno hrvatske predstave, mislim da ih ima 7. Ono što je možda karakteristično za ovogodišnji izbor, da dolaze više predstava iz nezavisnih privatnih kazališta nego iz institucija. Na festivalu će biti prikazana najbolja satirička djela hrvatske kazališne produkcije, a pridružit će im se i produkcije iz inozemstva, istaknuje ravnatelj kazališta Kerempuh. Također osvrnuo se i na ovogodišnji program festivala. 43. dan iz satire Fadila Hadžića,
koji program je sastavila izbornica Željka Turčinović, žiri u sastavu Bojana Radović, Dražen Čučak i Dubravko Mihanović. Dodijelit će nešto malo manji broj nagrada nego što je to bilo proteklih godina, ali jedna novina koja će možda umjetnike veseliti jest da su nagrade između ostalog i novčane, a kreću se u rasponu od 1000 do 300 eura za mlade glumce. Dakle, osim što će dobiti priznanje, dobit će i ovu satisfakciju koja je svakom draga, bila veća ili manja. Program koji je gospođa Turčinović sastavila je odličan i prve reakcije publike, to jest prodaja ulaznica, to potvrđuje, jer za neke predstave je ostalo još vrlo, vrlo malo karata. Dani satire su jako važan programski sadržaj kazališta Kerempuh, jer nose naslov osnivača Fadila Hadžića, a ove ćemo se godine zahvaliti na svemu što je za Kerempuh učinio glumcu Mladenu Crnobrnji Gumbekvu, pa ćemo posvetiti prvi dio završne večeri ovog festivala prije dodjele nagrade, a onda prije fešte zatvaranja ćemo mu otvoriti zvijezdu na ulazu u kazalište Kerempuh, i to nam je vrlo važno. Želimo poštovati one koji su nas zadužili, o čijem nasljeđu moramo brinuti, i želimo da to bude dugogodišnja tradicija, kao što je i ovaj festival koji evo traje već 43 godine i nadam se da će još dugo, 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 dugo u budućnosti trajati i bivati sve zanimljivijim i boljim i boljim i boljim. U želji da se unaprijedi koncept festivala, satiričko kazalište Kerempuh uvelo je od ove godine uz nagradu novčanu stimulaciju za pobjednika, čime će se po njihovom uvjerenju dodatno vrednovati hrabrost i talent u kreiranju predstava. Osim što će dobiti priznanje, očekuje ih i vrijedna novčana nagrada. Još jedan Izlet Ekspres priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u svim pričama koje smo pripremili za vas i da smo na trenutak dočarali duh zanimljivih manifestacija. Svakako ih posjetite i zabavite se. A podsjećam vas kako nam svoje prijedloge, teme i priče možete slati na našu e-mail adresu izlet.ekspres@mreza.tv, a pratite nas i na našem YouTube kanalu. Nove zanimljive priče donosimo vam sljedeći tjedan, a do tada uživajte u ostatku tjedna. Lijep pozdrav!